Obišli smo crkve, tvrđave, točke priče o smrti kralja koja nikad nije objašnjena, za koju svi znaju, ali rijetko tko je u potpunosti razumije. Ovim prostorima gdje prolazimo bez razmišljanja, prije 1000 godina određivala se sudbina kraljevine, a bez razumijevanja vlastite povijesti nećemo shvatiti ni ono što dolazi. Je, volim kad snimim onako duboko uvoda, a pola vremena se samo zajebajemo. Ama. Da moramo ovdje priskakati. Ovdje vam je krunjen Zvonimir, šuplja crkva Petra i Mojsija. Ipak ima kapija, ipak je je da je cesta odmah tu, ali može se doći. Ako niste znali, u neposrednoj blizini Splita, u Solinu, koji je bio blizu tada antičkog grada Salone, u ovoj šupljoj crkvi Petra i Mojsija, 1075. ili 76. krunjen je kralj Zvonimir. Mislim, tad nije bila šuplja crkva, tad je bila zapravo crkva. To je Zvonimir prebacio sa one glavne crkve koja je na Gospinom otoku. Naslijedio je Petra Krešimira, a njegova povezanost s papom koja se očituje u njegovim brojnim darovnicama vidi se i ovdje. Papin izaslanik Gebizon ga je okrunio točno ovdje u ovoj šupljoj crkvi. Po meni je Zvonimir jedan od 3 najpoznatija uz Petra Krešimira, njegovog prethodnika i prvog kralja Tomislava, a narodu je poznat i po kletvi kralja Zvonimira. Postoji legenda da je Zvonimira ubio vlastiti narod. Nakon što je papa tražio podršku u križarskim ratovima, oni su to odbili i ubili Zvonimira. Navodno je u svojim zadnjim trenucima kralj Zvonimir bacio kletvu na svoj narod i prokleo ih da stoljećima neće imati svog vlastitog vladara, što se na kraju ispostavilo kao nekakva istina, ali koliko je cijela ta priča o kletvi, o narodu koji je ubio vlastitog kralja istinita, čisto sumnjam, ali malo manje od 1000 godina nakon dobila je svoju uglazbljenu verziju, koja naravno nije nužan dokaz da je to bilo istina, ali je jedna alegorija o hrvatskim uznicima, o izdaji hrvatskog naroda radi vlastite koristi, straha ili kakvih već razloga. A kod ove crkve vidite da je ovo zapravo trobrodna crkva bila, znači ovdje je jedan, sredina drugi i tamo je treći brod, koja je ovdje odmah kraj ceste, mislim, koja je bila ovdje prije ceste, cesta je odmah kraj nje. Što se Zvonimira tiče, s njime povezujemo 3 mjesta uz ovu šuplju crkvu u Solinu, Biograd na moru i tvrđavu Vranu. Daleko je najpoznatiji Knin. Evo nas ispred spomenika Domovinskom ratu u hrvatskom kraljevskom gradu Kninu. Ta je legenda potekla još od sredine 16. stoljeća od Franjevca Ivana Tomašića, koji je bio nadahnut redovničkim pričama ugarskih i poljskih redovnika, ali svakako na to njegovo mišljenje je imala utjecaj hrvatska redakcija ljetopisa popa Dukljanina. Iako povijesna istina, čime se bavio hrvatski povjesničar Nemet, govori nešto sasvim drugo, a i kroničar iz razdoblja srednjega vijeka Toma Arhiđakon jasno zapravo govori da je kralj Zvonimir ipak platio dug smrti, što znači da je umro prirodnom smrću, a pošto ni sam Toma Arhiđakon nije bio blagonaklon Hrvatima, vjerujem da on ne bi izostavio taj detalj da kaže da su Hrvati ubili svoga kralja, zato ja osobno mislim da i ta legenda o ubojstvu kralja Zvonimira, proklinjanju Hrvata zapravo i sa povijesnom faktografijom nema veze. Ispregovarali smo popust. Stina Pradidova. Po autoru znam pisme. Inače, moj dobar prijatelj. Što radiš? Moderna umjetnost, ništa. Moderna umjetnost, mene zanimaju ove starije stvari. Zgrada zapovjednika tvrđave. Ajmo rock and roll. Zatvoreno. Ajmo desno na križanju staze. Evo, nemamo sriće. Evo je. Ovdje je Zvonimir minjao ulje. Stadion NK Dinara.
Isto tako dolazak Arpadovića na vlast je tada sukladno bila srednjovjekovnim običajima, dakle on nije imao muških nasljednika, odnosno imao je muškog nasljednika, sina Radovana, ali je taj Radovan preminuo prije Zvonimira, tako da je onda sukladno tome pravu na prijestolje Zvonimira došao njegov šogor bi to bija, Koloman Arpadović, šta bi bija. I od tada je zapravo Hrvatska je vezana uz Mađarsku gotovo do 1918. godine. Da, do konca Prvog svjetskog rata. Da, do kraja Prvog svjetskog rata. Stani do Franje. Dinar hrvatski, gledaj. Gledaj šta je. Ja ti imam stari, to hoćeš. Ima ni ja. Gledaj šta je valuta, a? Vidi šta je ekipe, vidi. SDS, Loja. Dakle, djevojka, Čika, je bila zaljubljena u jednog našega plemića, velikaša, i zbog neuzvraćene ljubavi ona se bacila u tu rijeku i tako ta rijeka nosi od tada ime Čikola, po njoj, po Čiki. To je predaja. Cincar, onda je išla akcija Skok 1, odnosno zima 94, Skok 1, Skok 2, ljeto 95, Knin je već bio ovdje u škarama, trumfovi nigdje nema. Jel? Ja sam mislio da je ovo Zvonimir bija napravio. Stisni jedan put botun za gašenje da se upali žutac sa druge strane. A, radi vitra, vidiš. Zato kažem, ovo je vrlo moguće da je Bošnjak ovo radio. Sad nisam siguran. Vodopad jako je lijep. A je čega uboja? Je uboja ga odmah iz prve. Tamo krčiš. Jel da je med? Bomba. Čekaj, moram ga pogledat sam. Evo nas na tvrđavi Hrvatskog kraljevskog grada Knina, značajnom srednjovjekovnom hrvatskom povijesnom gradu, koji svoju genezu seže duboko u antičku povijest, a naseljen je od ilirskog plemena Delmata i naravno kao što je kod većine srednjovjekovnih gradova bilo, sve je bilo zapravo na jednom velikom brdu kao što je ova tvrđava. Okružen je brojnim rijekama, brojnim planinama. Ti su brojne, brate, Krka. Rijeka, vidi, 7 krških rijeka, Krka, Kosočica, Krčić, Radljevac. Evo ljudi, ovdje vam je stolovala Anica, kninska kraljica. Presmišno me koliko ljudi znaju pjesme, znaju neke nepovezane činjenice i onda misle da je Anica bila stvarna osoba, a nemaju pojma povijest zemlje svoje. U tamnici tvoji su vojnici. Tvrđava je dosta velika, mi smo sad na jugozapadnom dijelu i uz nužno poštovanje Kninu, must see je tvrđava. Zanimljiva stvar, ova kninska tvrđava dosta liči na Cipar ovako oblikom. Jel' tako? Meni više pari na Hvar ovako. Koji Hvar, brate? Cipar. Pravi je Cipar. Dugo, uzak. Ljudi, čak relativno cheap s obzirom da se nadamo na tvrđavi. Fun fact, ovo su vam požarove Sutube. Po njemu se nazvalo ono kad se zapali vatra. Ovo je Varaždin, ajmo mi do 6. je Splitska. Evo je. Dakle, 6. domobranska pukovnija je nastala iz 158. brigade Hrvatske vojske. Nastala je kao posljedica reforme oružanih snaga kada je za mjesto zapovjednika domobranstva postavljen general Zvonimir Červenko. 6. domobranska pukovnija je djelovala i na području Hercegovine, istočne djelovala je na području Drniške krajine, na području sela Kljaci, Umljanović, Čavoglave, Mirlović polje, dio Mirlović polja, Crivac i tako dalje. Evo i 141. je Splitska. Ima još jedino, znači 6. domobranska, 141. i 114. su bila pričuvne splitske brigade. Imoćani, onda evo škverska, 114. Pripadnici 7. gardijske brigade iz Varaždina, dakle Zagorci, oni su među prvima zapravo ušli u grad Knin,
Vođeni su bili generalom Koradeom. 3. i 5. brigada su bile, gardijska brigada u stanju pripravnosti na istoku Hrvatske. 4. i 7. su bila ovdje. 9. je bila u Lici. A 8. lako jurišna, to je bila specijalna policija. Vojna policija, pardon, krivo sam rekao. Uz tu davnu povijest, a i ovu ne baš davnu, Kninu veliki značaj daje to što je jedno prometno središte. A mi smo se uputili put Drniša gdje ćemo nešto pojesti. Malo nasiče ovo, da bude ravnomjerno. Lako njemu kad on zna. On je nakon svaki dan ovo radi. Viš. Iskustvo. Čekaj, neće ovo. ASMR. Sjenci Topola. Isto to polera. Uvalete Topole. Gotovina znadem, Znade Tuđman, znade Gotovina. šta je bila 4. iz Knina, šta je bila 4. Iz Knina.